Razmišljate o novogodišnjem vatrometu i bacanju petarda, a volite životinje? Razmislite ponovno jer vaši psi, mačke i druge životinje mogu imati trajne posljedice. Kakve? Prije nego krenemo s uistinom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video sa svojim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama, lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja životinja. Pogledajmo sada top 6 razloga zašto se psi, mačke i druge životinje boje vatrometa i petardi. 6. Nepredvidljivost. Nova godina je za nas ljude poseban dan, ali za naše kućne ljubimce to je samo jedan običan dan. Ipak ovaj je dan za njih nepredvidljiv i kao takav problematičan. Zašto? Psi, mačke i životinje općenito ne vole nepredvidljivost i nagle promjene. To ih čini nesigurnima i anksioznima. 5. Otrovan prah. Svima je vrlo vjerojatno poznato da vatrometi i petarde izazivaju eksploziju nakon čega ostaje otrovan prah i dim. Otrovan prah i dim mogu pogoršati respiratorne bolesti i izazvati astmu i druge probleme s disanjem. Nadalje, čak i ako životinje nisu u blizini praha i dima, vjetar ih ponekad nosi prema njima. Kao što vrlo vjerojatno znate, naši kućni ljubimci posjeduju izuzetno dobar njuh. Oni mirišu taj novi miris, ali za njih je otrovan. 4. razlog, glasnoća. Eksplozije raketa i petarda su jako glasne i naši ih kućni ljubimci čuju jako dobro. Nadalje, posljedice ovih slavlja za neke životinje su smrtonosne. Poznato je da od straha ptice ponekad smrtno stradavaju. Također one bježe i napuštaju mjesta gdje su im mladunci. Mladunci ostaju sami, nezaštićeni i bez hrane. Nadalje, neke ptice se ne mogu orijentirati. Kao posljedice toga one se zabijaju u zidove, lete prema moru i tako stradavaju. Sada slijede top 3 razloga zašto se psi, mačke i druge životinje boje vatrometa i petardi. Spremni! 3. razlog, osjećaj zatvorenosti. Naš prethodni razlog dovodi nas do sljedećeg, odnosno osjećaja zatvorenosti. Jaka buka prati naše kućne ljubimce gdje god oni pobjegli. Osjećaj zatvorenosti kod njih izaziva strah. Ponekad je odgovor pasa i drugih ljubimaca na strah, bijeg. Oni bježe sve dalje i dalje i nerijetko se u potpunosti izgube. Izvješća pokazuju da najviše pasa pobjegne od kuće upravo u doba slavlja s vatrometima i petardama. Spriječite odlazak svog ljubimca tako da ga stavite na njegovo zatvoreno i sigurno mjesto. 2. razlog, prijetnja. Psi, mačke i životinje općenito percipiraju snažnu buku i bljeskanje svjetla kao prijetnju. Reakcija na prijetnju je napad, strah, bijeg i osjećaj anksioznosti. Upravo zato naši će ljubimci imati napad panike, postati depresivni, drhtati, bježati i lajati. Kao pomoć psima postoje razne tehnike, a ja bih izdvojio distrakciju, izbjegavanje i glazbenu terapiju. I 1. razlog, oštećenje sluha i vida. Oštećenje sluha i vida nisu nikakva rijetkost, a intenzitet ovisi o blizini buke i bljeska. Vrlo vjerojatno znate da psi, mačke i drugi životinje čuju i vide bolje od ljudi. Također, oni su ponekad i ranjiviji od nas. Naši ljubimci mogu imati zujanje u ušima, gubitak sluha i oštećenje vida. Vatromet može emitirati buku od 190 dB, a petarde 140 dB. Oštećenje ljudskog sluha počinje nakon 80 dB, a naši ljubimci nisu imuni također. Dakle, naši kućni ljubimci ne samo da traumatično proživljavaju ove trenutke, već oni mogu imati trajne posljedice. Mnoge životinje diljem svijeta doživljavaju strašne traume, imaju zdravstvene posljedice ili stradavaju zbog vatrometa i petardi. Upravo zato savjetujem da ne planirate slavlje s vatrometima i petardama, te da isto savjetujete i drugima. To će vam uštedjeti puno novca i opet pomoći životinjama, slažete li se? Ako znaš za još neke razloge i probleme, imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozvam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 znakova da vas pasi ili mačka voli, stvari koje psi i mačke mrze, obožavaju još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima! Lijep pozdrav!